mislim da neću pogrešiti ako ustvrdim da je Gojko Šuša kao čovjek sazorio od takvu osobenu ličnost koja je na istaknuti osobine svojstva i značajke svog hercegovačkog zavičaja, ali i svog hrvatskog naroda, razvila do najviših i najdjelotvornijih razina. Bio je čovjek iznimnih ljudskih kvaliteta i upravljačkih sposobnosti. U svim okolnostima, pogotovo teškim i pogibeljnim, djelovao je snagom duha i značaja, svjedočio činu vjerodostojnog djela. A ne može biti nikakve dvojbe da je Gojko Šušak dao najveći osobni doprinos stvaranju Hrvatske vojske, koja je postala, usudio bi se reći, gotovo sveta institucija hrvatskog naroda. Riječi doktora Franje Tuđmana izgovorene u komunističkoj Jugoslaviji prije više od 50 godina nisu ostale glas vapijućeg u pustinji. One su, zahvaljujući Gojku Šušku i domoljubima poput njega, postala ostvarena realnost, hrvatska stvarnost, i to je ono što su nam Tuđman i Šušak ostavili, čime su nas zadužili i na čemu im vječno moramo biti zahvalni. Pozivam sve nas da u duhu jedinstva i pune svijesti o presudnoj ulozi Hrvatske demokratske zajednice i za prošlost neposrednu u zadnjih 30 godina i za postignuća koja sada ostvarujemo, nastavimo snažno graditi na vrijednostima koje su nam ostavili, usadili i u godinama koje su pred nama, i da ponovno ovako jedinstveni, sa puno poštovanja, i dalje imamo i uživamo povjerenje hrvatskoga naroda i naših birača. Hvala vam svima.